Netom prije ovog prijedlogu konferencije za novinare potvrđena vijest da je načelnik općine Čitlu, gospodin Marin Radišić, pozitivan nakon testiranja dakle, na koronavirus. S obzirom na to da je bilo već pristiglih upita iz medija vezano za sastanke koji su prošli tjedan organizirani od kada je i krenulo ovo žarište u Čitluku, dužan sam s ovog mjesta kazati da smo uistinu od svakoga trenutka vezano za sastanak koji je održan u zgradi vlade, u unutarnjem prostoru, tako i za sastanke na terenu, poštovali sve mjere predostrožnosti od opreme zaštitne do mjera socijalne distance i uradili smo sve što se može u ovoj prevenciji, kao i svi vi, kao i svi oni koji poštuju zapovjedi koje su odaslane. To je ono što se može uraditi i u opasnosti koje smo svi izloženi i zato se potvrđuje nije bez razloga. Svako upozorenje, svaki apel, svaka zapovjed, svaki poziv koji su upućeni s ovoga mjesta. Opasnost je tu, opasnost je iznimno velika i svi smo izloženi, nitko nije imun na ovo. Dakle, uradili smo ono što se može uraditi, ali kako nastavimo biti od početka, a i u ovom trenutku odgovorni, dok traje ovo obraćanje medijima, traje i sastanak vrha samog koordinacijskog tijela vlade i županijskog stožera civilne zaštite zajedno sa epidemiolozima kako bi se razmotrilo određene promjene u režimu i načinu rada vezano za okupljanje, dakle i internih sastanaka i vezano za način obraćanja medijima, odnosno javnosti od sutrašnjega dana, o čemu ćete biti na vrijeme obaviješteni.